О, добър дан, добродошли, како сте ми? Како сте се, добро? На дје су деца? Деца су завршила наставу, јесмо ми од понеделка у једној смјени, кој су дома, а сад је. Ja sam Mara Papac, ravnateljica sam osnovne škole Ivana Gundulića, inače sam po struci matematičar, završila sam matematiku i fiziku i informatičar. U prosvjeti sam počela raditi 1971. godine u osnovnoj školi Topolo, područna škola Ošlje. U ovoj školi Ivana Gundulića radim od 1986. godine, počela sam kao nastavnica matematike, a od 88. do 91. sam predavala i informatiku. Mogu se prisjetiti svoje lijepe dane, sjećanje godinu dana što sam radila to u Ošljemu, to je bilo jedno lijepo iskustvo. Jer sam predavala osim matematike i fizike koju sam završila i tehnički i tjelesni, i domaćinstvo, što mi nije bio problem, jeli, domaćinstvo jer sam žena, tehnički srodno fizici, tjelesni jer volim šport, ali sam predavala i glazbeni, e tu je već bio malo veći problem jer je to bio kombinirani razredni odjel od 5. do 8. razreda. O, to smo svi predsretni od ponedeljka. I djeca, i mi nastavnici, a i roditelji. Na naše veliko zadovoljstvo, zadovoljstvo učenika i roditelja, uspjeli u protekle 4 godine, dakle od idejnog projekta, od elaborata pisanog koga sam napisala i dala prijedlog rješenja kako napraviti projekte, grade to sve isfinancirao, ministarstvo dodatno, glavninu sredstava osiguralo i grad svoj dio, tako da smo u ponedeljak ujutro bili, ja mislim, najsretniji zaposlenici u prosvjeti u Hrvatskoj, a i naša djeca. Zašto smo tako zadovoljni? Pa prvo, prvenstveno radi djece. Jer djeca, inače svaki čovjek kad odspava noć, onda ujutru bolje funkcionira, jer je odmora. Dakle, djeca ujutru imaju nastav, odrade taj svoj dio, ajmo reći pod navodne znake, obavezni jer su obveznici školovanja, a onda popodne imaju slobodno. Imaju više slobodnog vremena za igru, za zabavu, za raznorazne izvan nastavne i izvan školske aktivnosti. Za roditelje to puno znači. Nažalost, danas je tako vrijeme da roditelji moraju raditi i u smjenama, ali većina ih radi ujutro. I onda ako su većina roditelja radi ujutro, djeca su sama doma. I zbog toga ujutro roditelj pođe na posao, dijete pođe u školu, i dijete dođe doma, zajedno su na objedu. Dakle, mogu imati više vremena za svoju djecu i više se druži sa svojom djecom. Jer ono što našoj djeci danas nedostaje, što je bitno za djecu, naime, djeca su sa svojim osobinama, djeca su uvijek djeca. Djeca su bila ista, imali su svoje želje, zahtjeve, osobine i 71. kad sam ja počela i danas. Samo što su onda bila druga vremena i djeca su onda bila uglavnom s roditeljima i vrlo rijetko su nosili ključić oko vrata, pogotovo u većim mjestima. Znači da mogu se bolje pripremiti za nastavu, popodnevnim satima, a imaju uvjete ukoliko žele ostati u školi i sve odraditi svoju pripremu za sutra.
ne moraju nositi doma ukoliko žele, imaju sve svoje kabinete, imaju komplet opremu, sve što im treba, od računala, internetom je pokrivena cijela škola, dakle, jer takvo je radno vrijeme prosvjetnih radnika, da su obvezni biti u školi samo u nastavi. Ja znam da roditelji misle da se malo, da je naše radno vrijeme u školi nastavnicima kratko, međutim, ima doma za kvalitetnog nastavnika i itekako. Za kvalitetan sat treba se dobro pripremiti. Lako se vidje radni, lako se vidje krvni, pa ćemo sad imati što je za lako se vidje radni. Izvoli. Mi odrasli često mislimo da djeca nisu zainteresirani ni za što, nego kompjuter i gotovo. Nije to baš tako, samo djecu treba animirati. U ovoj školi od 2004. godine imamo jedan novi projekt, to je učenička zadruga koja se zove Pitospora. I ove godine su naši učenici dobili plaketu za najproizvod. Ono malo što smo imali zemlje oko zgrade, mi smo tu sadili lavandu i ružmarin, a onda je lavandu smo, kad procvjeta, brali, sušili, pa bi onda skupa sa ovom sekcijom koja radi vez, to pakirali u vrećice na kojima bi bio izvezen nekakav znak dubrovačkog veza i lavanda. Onda smo pravili i lavandino ulje na stari dubrovački način. Imamo jednu sekciju koja se bavi proizvodnjom dubrovačkih slastica. To su arancini, bruštulani, mjentuli i tako dalje, sve ono što ide. Onda imamo vez. Počeli smo s konavoskim vezom, a sad općenito vez. Pa onda izrađujemo čestitke. Na papir se lijepi ono što djeca izrade. Par kutijice za odlaganje nakita. Pa onda imamo drugi dio, jedan dio, to je izrada ukrasnih predmeta. Od prošle godine, recimo, radimo dubrovački grb, kip Svetoga Vlaha. To je posebno primjeno. Hoću kazati da djeci treba, mi stariji, omogućiti ispravno i korisno korištenje slobodnog vremena. I deviza u ovoj školi je vratiti djecu, što više djecu s ulice dovući u školu, pod navodne znake dovući, jeli, u školu. Tako da već dugo ovdje djeluje školski športski klub, u prosjeku 50% učenika je u tom klubu. Mi imamo prosječno godišnje 700 učenika, ove godine 701. I imali smo oko 50% djece uključeni. Dakle, kad odu doma, ručaju, onda bi, dok su bile dvije smjene, mi smo mogli radi športske dvorane, školski klub je počinjao tek raditi u 5.45. A sad oni mogu već u 2 sata, u 3, ako se dogovorimo. Imamo košarku, mušku, žensku, odbojku, mušku, žensku. Ove godine ćemo imati i judo, nogomet svakako. Tako da mogu ispuniti svoje slobodno vrijeme. Poanta na kraju. Reći ću sljedeće, da je s djecom najljepše. I da mislim da mi stariji moramo još više pažnje, kad ovo kažem mi stariji, mislim na roditelje, školu i cijelo društvo, posvetiti djeci još višu pažnju i omogućiti da svoje korisno vrijeme, slobodno vrijeme, aktivno i zdravo žive. Nije točna deviza, da ponavljam se, da su djeca samo za kompjuter, Facebook i tako dalje. Da, bez toga danas se ne može,
ali ono što stručnjaci preporučuju da to treba biti pod kontrolom roditelja i stručnjaci preporučuju da kompjuter u kući svakako ne bi smio biti spavaće sobi djeteta ispred ostrožnosti da djeca ne posjećuju nepoćudne stranice koje nisu njima primjerene i ono što mi stalno govorimo u školi djeci i roditelji, sigurno sada to govore, da svoj identitet ne stavljaju na web stranice i u svoje blogove i svakako da se ne upuštaju s nepoznatim osobama davati podatke, jer tu opreza nikad dosta. Nikad dosta. I još jednom, ako mogu, zahvalila mi svim roditeljima ove škole koji su nam cijelo vrijeme ovoga projekta stvarno davali potporu i djecu, jer malo su radili kasnije, trebali smo mi početi 1.9, ali znate kako je građevinje uvijek. Imali su razumijevanja i strpljenja i sve i pozdravljam najljepše učenike, roditelje i naravno svoje kolegice i kolege.